Dragi prijatelji, u zadnjih smo nekoliko mjeseci prošli kroz toliko toga zajedno, od koronavirusa i nove svakodnevice do razornog potresa. No to nas nije sprečilo da zajedno proslavimo Dan Europe i prisjetimo se temeljnih europskih vrijednosti kao što su sloboda, mir, zajedništvo i solidarnost. Iako nam se ove reči često čine apstraktnima, u ovoj smo ih krizi proveli u djela. Slali smo pomoć u najugroženih područja, vraćali europske građane iz svih dijelova svijeta kući, dijelili znanje o koronavirusu i u sklopu donatorske konferencije prikupili 7,5 milijardi eura za daljnu borbu protiv pandemije. Ništa od toga ne bi bilo moguće da nismo djelovali zajedno i ujedinjeno. Baš poput virusa, i solidarnost je zarazna i proširila se Europom. Iako ovogodišnji Dan Europi slavimo na drugačiji način, razloga za njegovo obilježavanje ne nedostaje. Europske nas vrijednosti povezuju čak i kad smo fizički udaljeni. Zato smo pokrenuli solidarity.hr. Pozivam vas da se pridružite i pozovete svoje prijatelje i najmilije. Solidarnost ne staje danas. Hvala vam što ste odgovorni i što pazite jedni na druge. Sretan vam Dan Europe!